Ćao svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati dva fantastična načina za prefine deserte sa lisnatim tijestom. Prvi će biti desert od lisnatog tijesta sa punjenjem od breskvi, ispod kojih će se naći fini nadjev od sirnog namaza i vanilin šećera. Drugi način i fantastični desert je lisnato tijesto u obliku pletenice, a unutar koje se nalazi fino, sočno, čokoladno punjenje sa čokoladnim krem namazom i povrh svega još malo čokolade. Jeste spremni? Bićemo prilično brzi, zato što se ovaj recept radi sa gotovim lisnatim tijestom koje se kupi već ovako narolano. Znači nije zamrznuto, apsolutno odmah možemo krenuti na izradu. Kupila sam 4 lisnata tijesta, znači bit će baš onako dosta tih finih lisnatih grickalica. Idemo kao prvi recept pokazati i napraviti ono lisnato tijesto sa punjenjem voćnim sa breskvicama. Znači, za početak ovo lisnato tijesto ovako lagano odrovati. Ono se već u pakiranju nalazi na ovom papiru za pečenje, znači malo ćemo ga samo ovako odvojiti kako bismo jednostavnije odvojili formirane te oblike. Ja ću od ovog jednog komada lisnatog tijesta dobiti 6 finih onako trokutića. Slične takve trokutiće recimo možete naći u pekarama kao danska peciva, znači takav oblik ćemo pokušati napraviti. Pa moramo dobiti 6 podjednakih nekakvih kvadratnih oblika, što će značiti da, evo ovako, to. I ovdje ću imati možda evo malo viška na samome kraju. Sad ćete vidjeti zašto su nam trebali baš kvadratni oblici. Evo. Znači, uzet ćemo ovaj jedan komad. Presavinut ćemo ga skroz ovako i sada sa oštrim nožem zarezati, znači ovako i ovako. Lagano ga opet ovako odvojiti i sada ovaj kraj koji je prerezan prebaciti na ovu stranu, a ovaj kraj prebaciti na ovu stranu. I to je to! Dobili smo taj oblik koji ćemo sada napuniti sa finom kremom. Znači, na isti ovakav način idemo formirati svih ovih 6 kvadratića. Znači, sada si pripremite veliki lim za pečenje, obložite ga papirom za pečenje. Ako slučajno nemate papir za pečenje, možete se poslužiti sa ovim papirom za pečenje u koji je bilo zamotano lisnato tijesto, znači sasvim ok će biti i to. Idemo sada složiti ova lisnata tijesta oblikovana na lim. A nekako tako da ih što više stane, pa ćemo ih tek na limu onda puniti sa nadjevom, jer teško se premještaju ako ih napunimo ovako ovdje na radnoj površini, pa onda pre. Ovako. Malo, slobodno se sve to da popraviti prstima, ako nešto se pomjeri malo. Evo. To je to. Znači, za jedno pakiranje lisnatog tijesta bit će nam potreban jedan ovako veliki lim za pečenje. Idemo s nadjevom. Znači, 2 mala sirna namaza, bilo koja. Nadje će nam biti voćni, breskve. Ovaj put koristim znači fine domaće breskve koje su baš onako prilično mekane već bile. Pa da se ne bi dogodilo da breskve prilikom pečenja puste previše soka, uzela sam malo gustina, znači sad na svaki ovaj komadić i preko sirnog namaza opet u sredinu staviti otprilike pa trećinu male žličice gustina, jer gustin će tijekom pečenja upiti suvišan sok od marelice. Marelice su naravno narezane na sitne kockice, tako je dekorativnije kad se ispeče i ljepše se one ispeku kada su sitne, nego sada smo stavili cijele onako polovice. Znači opet u sredinu ovog formiranog kvadratnog oblika staviti pa onako od oka breskvi, odnosno bilo kojeg drugog voća kojeg imate,
Ovo se može napraviti i sa jagodama. Jedino što vodite računa o tome da će jagode pustiti puno više soka nego recimo breskve. I završni tač je vanilin šećer. Znači dvije vrećice vanilin šećera posipati preko voća. I to je, dragi moji, to. Jedino što sada moramo je ispeći ovaj deset. Peče se naravno u pećnici koja je zagrijana na 200 stupnjeva, nekakvih 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da je gotovo kada se ovi oblici onako lijepo napušu. Voće se fino zapeče, a iz pećnice miriši fenomenalno. Idemo ispeći njih, a za to vrijeme napravit ćemo drugi deset sa čokoladnim namazom. Za desert od listnatog tijesta sa čokoladnim čokonamazom, opet na isti način kao u prethodnom primjeru, odrolati listnato tijesto. Znači, radit ćemo male mini pletenice i znači od svakog komada listnatog tijesta dobit ću po dvije male pletenice. Pa ću podijeliti prvo tijesto na dva dijela. Znači, idemo ga odvojiti. Pletenica, vidite da je ona sada ovako pravokutno duguljasta, znači sada sa, odredite ti otprilike znači nekakve tri cjeline ovog komada tijesta i sada sa oštrim nožem od vrha prema dolje, ali malo na koso, urezivati, znači evo ovako. I sa druge strane isto tako, samo na suprotnu stranu. Evo ga. Znači, sredina nam je ostala slobodna da bismo na ovaj središnji dio mogli namazati čokonamaz. Čokonamaz koji god želite ili imate pri ruci, naravno da će dobro doći. Znači, obično stavim ovako otprilike dvije pune žlice čokonamaza. Možete naravno količinu modificirati pa staviti evo, možda i malo više ako volite da vam baš bude onako puno puno. Dvije vrhom pune žlice su optimalne evo, za ovu količinu listnatog tijesta. Znači, premazati preko, preko središnjeg dijela tijesta. Ravnomjerno lijepo. I sada još preko svega posipati malo već naribanih ovih čokoladnih mrvica. Možete s mrvicama, a i ne morate. Znači, nadjev složite sami kakav vi najviše volite, ali ovo smo isprobali i stvarno nam je bilo predobro i prefino. Idemo sada formirati pletenicu. Znači, svaki ovaj kraj uzimati i vući prema sredini. Jednostavno ovako kako vam dođe pod ruku, znači prema dolje. Evo, vidite kako se malo po malo formira naša pletenica od listnatog tijesta. Evo ga. Tako. Sve se može lijepo popraviti rukama. Uopće nije problem ako vam negdje malo ispadne nešto ili se presloži. Listnato tijesto je jako jednostavno za oblikovanje. Znači, na isti ovakav način napraviti i drugu pletenicu. Ako želite, naravno, više komada tih finih, listnatih, slatkih tijesta, jednostavno kupite koji komad više, pa ćete imati i više tih čokoladnih deserata. Opet pripremiti lim za pečenje, obložiti ga papirom za pečenje i sada samo pažljivo prebaciti pletenice u lim. Evo ga. I to je to. Znači, na isti način napraviti drugu, ugrijati pećnicu na 200 stupnjeva i peći 20-25 minuta dok ne postane lijepo onako zlatno smeđa. Nema potrebe premazivati ni sa žumanjcem, ni sa cijelim jajem, jer listnato tijesto samo od sebe lijepo će onako porumeniti i biti baš savršeno krckavo. Ali to ćete vidjeti kad ostanete s nama do kraja.
I evo ga, uz samo malo truda, nakon 20 minuta pečenja na 200 stupnjeva, mi imamo 3 puna lima finih slatkih peciva od lisnatog tijesta. Znači, evo vidite u ovom limu kako izgledaju pečene mini pletenice sa čokoladnim nadjevom, pa ovdje su ovi fini oblici sa voćnim punjenjem od breskvi i sirnog namaza. Treba jedino sačekati možda i nekakvih 10 minuta nakon što se izvade iz pečnice, da se malo prohlade, čisto da ih da postanu onako kruči, da ih možete lijepo bez problema izvaditi, staviti na desertne tanjuriće i poslužiti. Savršeni finger food za bilo kakva druženja. Ja se nadam da vam se ovaj recept svidio, svakako ga probajte napraviti što prije, javite mi u komentarima kako vam se svidjelo i naravno budite s nama i neki sljedeći put. Vidimo se!